Obilježavanje 30. obljetnice utemeljenja Brigade pukovnije Hrvatskog vijeća obrane Nikola Šubić Zrinski u Busovači je započelo polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomen obilježju gdje su uklesana imena svih žrtava Domovinskog rata. Tu je i ime Franje Batinića, a njegov brat Ivica je danas i tužan i sretan istovremeno. Određeno da tako može i mora biti. Sad tako je bilo, moralo biti, sam moram. Žao mi je ga, ali sam moram. Tako se desilo i... Jeste li ponosni na njega? Uvijek sam bio za brata, ne, samo jedino njega imam, eto. Za opisati hrabrost branitelja Brigade Hrvatskog vijeća obrane Nikola Šubić Zrinski ne mogu se nikada naći prave riječi. Njihova žrtva je neprocjenjivo vrijedna i nikada neće biti zaboravljena, naglašeno je i na svečanoj akademiji. Znači, brigada je dala jedan veliki doprinos obrani prostora i Busovače, i središnje Bosne, sjeverozapadne Bosne i srbi zapadni Bosne, već rekao sam. Kroz brigadu je prošlo 2650 pripadnika. Poginulo je 184 branitelja na svim bojišnicama. Dva su nestala. 517 je ranjeno. Od toga 200 je od ranjeni je ostalo sa posljedicama ranu invaliditeta. Također je poginulo i 30 civila u tijeku Domovinskog rata. Imam ja nekoliko teških trenutaka. Najteži mi je bio prvi trenutak kad je vojnik sa mnom poginuo, kad sam bio zapovjednik u Novom Travniku. Zatim, kad su počeli ginuti naši po crtama, svakog vojnika mi je bio teret, pa mi je poginuo brat, pa poginuli Ustričević, pa poginuli susjedi, pa poginuli tako dalje. Znači, pa Busovačka planina, pa svi su to, osobno za mene su bili to svi teški trenuci. Ali u svemu tome kasnije bilo i ponosa i slave, pogotovo kad smo se odbranili od jačeg agresora, a mi pobjedili ovdje i u Busovači i na svim bojišnicama Bosne i Hercegovine. Udruge Domovinskog rata općine Busovača, bez obzira koliko jake emocije često priječile iskazati ih riječima, nikada neće dozvoliti da zaborav zasjeni ulogu brigade Nikola Šubić Zrinski u obrani središnje Bosne. Vidim i još i danas emocije, prije svega sjećanja, tuga, bol, znači, a ujedno i radost da su neki od nas doživjeli 30 godina i nakon rata brigada je obranila je sve Hrvatsko što je disalo na ovim prostorima. Pobjedila je u svim bitkama. I nakon 30 godina ne damo se, sjećamo se svih svojih poginulih, nestalih, obilježavamo sve značajne datume, pa i ovu današnju obljetnicu osnutka 30. brigade Nikola Šubić Zrinski Busovača. Žrtva je bila velika. Žrtva je ne velika, nego prevelika. 184 žrtve je brigada dala, dvojicu nestali i 30 civila. Obranili smo se, hvala Bogu. Da se nismo obranili, vjerojatno bi doživjeli sudbinu Vukovara. Preživjelim braniteljima, pripadnicima brigade, je čestitao u ime HDZ-a BiH i Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine aktualni predsjednik Federacije BiH. Vidimo nakon 30 godina koliko je bio značaj organizirati se i braniti, kad je to bilo najpotrebnije, da svi pripadnici brigade nisu uopće razmišljali da li će poginuti, da li će biti ranjeni. I danas se odajemo počast njima, svima koji su dali živote, da ostanemo živjeti ovdje, da budemo živi, oni koji su ranjeni, oni koji su nestali, obiteljima iskazati jednu zahvalnost i svima njima, da kažemo, zahvaliti, a isto tako prenijeti novim generacijama da mora uvijek biti budni, da demokraciju moramo čuvati, da moramo čuvati svoj dom i biti uvijek spremni obraniti ono što je naše, što nam pripada, da živimo na ovim prostorima i da imamo svoje dostojanstvo. Da. Bez dostojanstva čovjek je kao drvo kojemu se suši korijen, pa su i grane slabašne lomljive. Zato je važno znati tko su i kako su hrvatski branitelji životom plaćali dostojanstvo i u Busovači i u cijeloj Bosni i Hercegovini.